Srdačan pozdrav, dobrodošli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. Taman kad smo pomislili kako se Bosna i Hercegovina počinje kretati u smjeru stabilizacije, visoki predstavnik Kristijan Schmidt sve je doveo u pitanje nametanjem izmjena izbornog zakona. Je li ovim potezom visoki predstavnik zaustavio i europski put Bosne i Hercegovine? Večeras u Fokusu analiziramo s gospodinom Predragom Kožulom, zastupnikom u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine BiH. Gospodine Kožul, dobrodošli u Fokus. Hvala vam na pozivu. Dobroveče vama i vašim gledateljima. S nama je u studiju i tajnik predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, gospodin Josip Merđo. Gospodine Merđo, dobrodošli u Fokus. Hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. A nešto kasnije u našu emisiju će se uključiti i gospođa Sanja Vulić, zastupnica SNSD-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Gospodine Merđo, što je suština nametnutih izmjena izbornog zakona, to jest tehničkih izmjena izbornog zakona? Pa sam naziv govori da je trebalo to biti isključivo tehničke izmjene. Gospodin Schmidt je najavljivao da se neće dirati u bilo kakve političke, rekao, aranžmane koje se možda dotiču izbornog zakona. Međutim, ovdje, kada se detaljnije malo pogleda, mislim da se radi o jednom značajnom jačanju, prije svega Središnjeg izbornog povjerenstva, njegovih nadležnosti i bojim se stavljanjem velikog tereta na obveze koje bi trebao provesti ili organizirati. A evo, možemo kasnije se dotaći nekih konkretnih stvari gdje u ovim okolnostima i ovom organizacijskom sustavu funkcioniranja države mislim da će to biti vrlo problematično i upitno. Gospodine Kožul, tehničke izmjene izbornog zakona se nameću u trenutku dok imamo u parlamentarnoj proceduri zapravo prijedlog izmjena izbornog zakona koji je sveobuhvatan. Što nam zapravo to govori? Pa, kad se govori o ovim izmjenama koje su nam u ovom trenutku nametnute od gospodina Schmidta, mi moramo kazati da postoje barem dvije skupine razloga zbog koje smo se mi već kao i narod i politički predstavnici Hrvata u Bosni i Hercegovini negativno izjasnili tog zakona. Pa, dakle, prve su načelne. Načelno, dakle, taj zakon je došao načelno radi se o tome da korištenje bonskih ovlasti u Bosni i Hercegovini u 2024. godini nije ni u kojem slučaju dobro došlo. To nije posebno dobro došlo u ovom trenutku, jako loš tajming. Dakle, mi imamo prije nekoliko dana jednu dobru vijest, otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom. To otvaranje pregovora ili budući bilo kakvi pregovori Bosne i Hercegovine vezano za članstvo Europske unije podrazumijevaju da Bosna i Hercegovina bude suverena država, da jedan od njih 14 prioriteta, između ostalog, je i pitanje ureda OHR-a. Druga stvar koja se tiče tog nepovoljnog tajminga je ta činjenica da mi upravo u ovom trenutku imamo u regularnoj proceduri zakon koji je došao od Vijeća ministara koji se tiče izbornog zakona. Taj zakon je trenutno u e-raspravi, taj zakon je pušten u proceduru i barem jedna od stvari koje je gospodin Schmidt prethodno pričao, makar je on vrlo pompozno najavljivao nametanje ovakvih izmjena, je rekao da će on se time koristiti u trenutku kad ne bude nikakvih najava ili mogućnosti da će izborni zakon biti donešen ili biti u proceduru nametnuto zakonodavnih tijela Bosne i Hercegovine. Dalje, ovo ja mogu dodati, mi se možemo govoriti o drugim razlozima. Dakle, oni su praktični razlozi. Zakon, evo kao što je gospodin Merđo rekao, zakon koji je izmjene i dopune tog zakona koje se sadrže 114 članaka su toliko komplicirane i sveobuhvatne da one neće pomoći da se postigne integritet izbornog procesa, ta famozna floskula, nego čini mi se upravo obrnuto. Ono će ugroziti integritet izbornog procesa. To možemo obrazložiti na konkretnim člancima tog zakona, ali je činjenica da je zakon u nizu stvari neprovediv, posebno s ovog aspekta davanja nadležnosti ogromnih, ne samo nadležnosti, i poslova Središnjeg izbornom povjerenstvu.
Jedna zanimljiva stvar u tom zakonu, on je predvidio imenovanje središnjeg izbornog povjerenstva i uvjete koje središnje izborno povjerenstvo, članovi tog povjerenstva moraju imati. Ali je potom u prijelaznim odredbama rečeno da postojeći članovi središnjeg izbornog povjerenstva ne moraju zadovoljavati tu uvjet. Tu je gospodin Schmidt implicirao da postojeći članovi izbornog povjerenstva nemaju te normalne uvjete, posebno sa političkog aspekta što se tiče članstva u izbornom povjerenstvu, dakle implicirao da su oni politički ovisni. To je nama potpuno jasno, mi to govorimo. Svi novi članovi izbornog povjerenstva došli su direktno iz kabineta predsjednika političkih, iz kabineta predsjednika političkih stranaka. Kroz dva izborna ciklusa prethodna, mi smo vidjeli strašno mnogo problema u tim izbornom ciklusima gdje smo mogli se svjedočiti da je trenutno središnje izborno povjerenstvo nekompetentno. Takvo politički ovisno i nekompetentno središnje izborno povjerenstvo ne može ono što piše u 114 članaka ovog izmjena i dopuna zakona provesti i imat ćemo, bojim se, strašne probleme ili kaotičnu situaciju u predstojećim lokalnim izborima. Ako ovaj zakon stupi na snagu i ako kažemo da ćemo primjenjivati sve odredbe ovog zakona koje se tiču tih predstojećih lokalnih izbora. Gospodine Kožul, ono što je zanimljivo kad govorimo o ovome zakonu koji je u proceduri, koji je stavilo Ministarstvo pravde i Bosne i Hercegovine na e-raspravu, je da je američki veleposlanik vrlo negativno se o njemu izjasnio. Svega nekoliko dana poslije toga dolazi ova intervencija visokog predstavnika. Dakle, postoji li veza između ta dva događaja? Pa evo, ja bih prije nego što direktno odgovori na vaše pitanje. Ono što mi se čini jako važno da pokušam u ovoj emisiji razbiti jednu famu ili jednu zamjenu teza ili jednostavnije rečeno laž. Da su svi oni koji su protiv nametnutih izmjena izbornog zakona gospodina Schmidta, oni koji su protiv integriteta izbornog procesa, oni koji zapravo žele zadržati nepoštene izbore. Na takvu jednu zamjenu teza, čini mi se, nasjele su čak i neke naše stranke, članice Hrvatskog narodnog sabora, pa na taj način komuniciraju s javnošću da su ove izmjene možda i dobro došle iz razloga što će donijeti poštene izbore. To zapravo možemo vrlo, nešto je dulje vremena potrebno da obrazložimo šta je to problem u postojećim izmjenama, da to nije tako, ali ono što je važno reći, izmjene i dopune izbornog zakona koje je predložilo Ministarstvo pravde, dakle Vijeće ministara, također u sebi sadrže one bitne odrednice koje se tiču integriteta izbornog procesa i onih tehnoloških poboljšanja izbornog procesa. U njima su predviđeni i skeniranje i elektronsko brojanje, činim se, ne znam da li je video nadzor spomenut, elektronska identifikacija, dakle sve one ključne odrednice koje se tiču tehnološkog procesa koji će unaprijediti integritet izbornog procesa. U njih su ugrađene neke druge odredbe koje su također sadržane u Schmidtovom rješenju, pitanje ko ima pravo aktivno i pasivno biračko pravo ili tako dalje, ali je i također i u tom zakonu data nadležnost izbornom povjerenstvu da to provede prvo kroz pilot projekat na ovim lokalnim izborima, potom da to bude u potpunosti implementirano na idućim izborima. Dakle, nije pitanje integriteta, nego upravo onog temeljnog pitanja integriteta, jer ove izmjene izbornog zakona koje smo kroz Ministarstvo pravde, odnosno kroz Vijeće ministara pustili u ERA raspravu po tomu dalju proceduru, sadrži u sebi onu ključnu odredbu koja se tiče integriteta izbornog procesa što se tiče samog Daytonskog ustava, odnosno zaštite konstitutivnosti naroda. To je pitanje izbora članova predsjedništva, ali još jedna ona odredba koja je malo prošla ispod radara, jer su ove odredbe koje se tiču člana predsjedništva i odredbe koje se tiču integriteta u prvom planu, koja se tiče poboljšanja izbornog procesa u dijelu dodjele mandata. Dakle, to je vraćanje na izvorni de Hontov model izbora zastupnika u različite parlamentarne skupštine. Dakle, model koji je na snazi u većini ili u skoro svim zemljama parlamentarne demokracije koje se služe tim modelom.
Ako mogu se dopuniti, dakle, u biti, dakle, kao dokaz ovoga što je gospodin Kožul rekao, prijedlog koji je uputilo Ministarstvo pravde zaista u sebi sadrži sve one elemente koji su bitni za zadovoljenje onoga što se, da kažem, uobičajeno nazivalo nekakav integritet izbornog procesa. Dakle, tu je sve primjena tehnologija koju smo nabrojali, dakle, od skenera, videonadzora, elektronske evidencije birača. Zatim, tu su ugrađene i stvari koje se odnose na mirovanje mandata, koje je također jedna novina, koju i ovaj nametnuti dio zakona koliko govorimo, dakle, Šmitovog. Tu je također jedna vrlo, kako rekao, važna odredba koja se pokazala u toku rasprave da se svima osuđenima za ratne zločine također onemogući kandidiranje ili obnašanje javne ili imenovane funkcije. Dakle, ključne stvari su već bile unutra i postavlja se pitanje zašto se nije dozvolilo da se proces izvede do kraja, jer su u tijeku takozvane e-konzultacije koje omogućavaju svakome da dadne svoj prijedlog za poboljšanje ili korekciju onih određenih stvari u tom prijedlogu teksta. Međutim, zašto mislim da je ovo konkretno i najviše se odnosilo na, hajde da kažem, jačanje struktura, ne strukture, nego uloge Središnjeg izbornog povjerenstva, samo nekoliko podataka. Dakle, od ovih 114 članaka o kojim govorimo da ih ima ovaj zakon, odnosno odluka OHR-a, na 155 mjesta se referira na Središnje izborno povjerenstvo. Čitajući pozorno, najmanje 25 novih podzakonskih akata, uputstava ili pravilnika treba CIK usvojiti da bi implementirao to sve što je navedeno tamo. Zakon kaže u narednih 15 dana ili najkasnije 45 dana prije izbora, ali u nekada od 10 dana od stupanja zakona na snagu, moraju donijeti CIK određene pravilnike. A možda je najzanimljivije da možda suštinska stvar koja se htjela mijenjati je to da Središnje izborno povjerenstvo imenuje predsjednike i zamjenike predsjednika svih biračkih odbora. Biračkih odbora na prošlim izborima je bilo 5903. Znači, treba očekivati da će CIK za nekih 11.800 osoba provesti, što na zakon kaže, natječaje za prikupljanje, kako je rekao, kandidature, imenovanja, evidenciju, edukaciju, certifikaciju, ocjenjivanje predsjednika i zamjenika predsjednika biračkih odbora u skladu s ovim zakonom. Pitanje je li moguće da CIK ovakav kakav je, se organizira da postigne taj cilj. A onda sam isti zakon nametnuti kaže, ukoliko se to ne postigne, mogu se primijeniti odredbe koje već postoje u postojećem zakonu. I onda se postavlja pitanje, pa dobro, zašto ste onda nametali nešto što smatrate da je toliko bitno, a onda kao alternativa, ok, neka to ide po starom zakonu. Tako da... Kako mogu biti dva zakona na snazi? Ne postoje, on kaže, primjenjivaće se odredbe članka 216 od do, ako se ovo ne ispuni. Ako se ispuni, primjenjivat će se odredbe ovoga, gdje kaže da te stvari odrađuje CIK. Dakle, situacija postaje još kompliciranija. Ha, gledajte, onaj ko će to primjenjivati, nek se brine o tome. Zašto je neko donio takvu stvar? A mislim da ovaj zakon koji je u proceduri, na prijedlog Ministarstva pravde, u biti je predviđao da predsjednike općinskih izbornih povjerenstava, ja mislim imenuje Središnje izborno povjerenstvo, a dalje je funkcioniralo sve kao i do sada. Naravno, uz kriterije da članovi biračkih odbora ne mogu biti stranački angažirani, osim u onome dijelu koje stranke predlažu. Dakle, predsjednici i zamjenici predsjednika biračkih odbora su, uvjetno rečeno, neovisne osobe. Tako da, osnovno je pitanje zašto se žurilo, zbog čega se žurilo. Ako vidimo da je Evropska unija jasno rekla da je, ajde da kažem, protiv nametanja, odnosno nije ga podržala na način kako se to očekivalo ili kako je to do sada bilo uobičajeno. Očito da nam ovaj nametnuti zakon, ne znam, donosi puno više pitanja nego odgovora. I vidjet ćemo ovo što je gospodin Kožul rekao, ja mogu citirati, ja sam ponio, vezano za članove Središnjeg izbornog povjerenstva i kriterije koje zakon definira. Jednim člankom je navedeno, kaže, postojeći članovi Centralne izborne komisije neće biti u obvezi podnijeti ostavke niti razriješeni zbog neispunjavanja uvjeta iz člana 2.5 ako ti uvjeti nisu postojali u vrijeme njihovog imenovanja.
Logično je da se ne može tražiti retroaktivna primjena zakona, ali ako znamo da tamo sjede ljudi koji su bili izravno stranački angažirani, a sada vrlo su oštri kriteriji za članove Središnjeg izbornog povjerenstva, pa onda je pomalo i licemjerno inzistirati. Neka njih, nek rade i dalje, a vi se dalje snalazite. Gospodine Kožul, kad govorimo o poštenijim izborima, nije li smiješno govoriti o toj temi, a ako i dalje postoji mogućnost da se hrvatski član predsjedništva bira bošnjačkim glasovima? Dakle, postoji li veća izborna prijevara od toga? Kakav zaštita integriteta izbornog procesa? Dakle, to je tema u kojoj smo stvarno u zadnjih nekoliko godina, počeo od donošenja one presude Ustavnog suda, toliko mnogo pričali da je teško naći nove riječi za tu temu. Ja ću ovdje reći otprilike ono što ja svojim kolegama u parlamentu iz ove B strane često govorim, onda se oni u kuloarima sa mnom slažu. Dakle, ako želimo shvatiti duh i Dejtonskog ustava, ali i duh i Bosne i Hercegovine, onda je vrlo jasno šta znači ako postoji hrvatski član predsjedništva ili ako hoćete Dejtonskom ustavu postoje u različnim člancima dvije formulacije. Gdje negdje se spominje hrvatski član predsjedništva, a negdje član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. Ali to ništa ne mijenja. Dakle, ne treba biti posebni pravni ili ustavni ekspert, dovoljan je samo zdrav razum i poštene namjere. Da shvatite šta je se u Ustavu htjelo postići time da postoje tri člana predsjedništva iz tri konstitutivna naroda. Ako nemate jedno od tog dvoje, ili zdrav razum ili poštene namjere, imamo problem i oko te teme. Ali u Bosni i Hercegovini najčešće nedostaje jedno i drugo. Dakle, u tim razumom vrlo najčešće se ljudi slažu da je nepošteno da onog čovjeka koji se zove hrvatski član predsjedništva ili član predsjedništva reda s hrvatskog naroda bira netko drugi. Ali kad to dođe kao tema promjena ovog izbornog zakona, onda imamo problem. Dakle, to je vrlo jasno i to je u prijedlogu zakona koji je upućen u proceduru od ministra pravde riješeno na vrlo jednostavan i lako provediv način. I taj Ustavni sud ja ću sada kroz ovo odgovoriti na ovo vaše pitanje koje nisam odgovorio vezano za reakciju američke administracije, makar je ovako vrlo teško polemizirati sa američkom administracijom, ja ću suditi. Dakle, oni su taj dio i ovaj dio koji se tiče načina izbora članova parlamenta ili promjene metode Hontove metode dovodili u pitanje. To je meni zanimljivo iz razloga što upravo američki izborni sustav je dvoparlamentarni izborni sustav. Ono što mi imamo u izbornom sustavu koji je nametnut i postojeći, da budemo vrlo jasni, postojeći izborni zakon ovakav kakav jeste je plod međunarodnih organizacija ili on je donešen na taj način. U tom izbornom sustavu mi u Bosni i Hercegovini smo na neki način pokusni miševi, da tako kažem, za nešto što ne postoji ni u jednom drugom izbornom sustavu u zemljama Europske unije ali šire. Dakle, to je sustav koji omogućava da kroz tri metode, kompenzacijske mandate, nizak izborni prag i modificirani sustav de Hontov, da vrlo male stranke, praktično one man show stranke, ulaze u različite razine parlamenta. Mi tako, ja iz prve ruke mogu reći, znači već u dva ili tri mandata u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine imamo 42 zastupnika, a broj stranaka koje tu participiraju je između 13 i 15. Mi trenutno imamo 15 stranaka. I to je upravo u većoj mjeri uzrok političke nestabilnosti Bosni i Hercegovini nego ono na što je fokus glavni bačen, dakle to su one etno-nacionalne razlike ili tako dalje. I dokle god
god imamo takav sustav, mi ćemo imati jednostavno nestabilan politički sustav, nestabilnu vlast Bosni i Hercegovini. Pokušaj da se to popravi kroz ovaj izborni zakon također je ocjenjeno kao upitno od američke administracije. Dakle, oni nam prigovaraju upravo ono što oni u svojim izbornim sustavima aktivno primjenjuju ili drže. Čini mi se da je to nepoštena i nekorektna primjedba, posebno u ovom trenutku, kada kroz sve procese koje imamo u Bosni i Hercegovini, mi smo imali pred sobom jedan, čini mi se, jedno razdoblje stabilne vlasti, što dugo nismo imali, i pokušaja da idemo jedan laganim koracima naprijed unutar Bosne i Hercegovine. Ova situacija potpuno nepotrebna je tu bitno poremetila te odnose i politička stabilnost u Bosni i Hercegovini u sljedećem periodu bit će vrlo, vrlo upitna. I to je najveći problem ovog nametanja ovog zakona. Na stranu ove stvari koje su zaista neprovedive. Tu ima još jedna stvar koju je važno kazati. Unutar ovih 114 članaka izmjena imamo par članaka koji se tiču vrlo nejasne uloge diplomatsko-konzularnih predstavništva vezano za biračke spiskove. Mi ne znamo šta će to donijeti. Ko sve može kroz DKP-ove u čitavom svijetu na način koji je vrlo nejasan i suspektan ući u biračke popise u Bosni i Hercegovini i promijeniti biračku sliku Bosne i Hercegovine na način koji nije realan. Kroz ljude koji ne žive u Bosni i Hercegovini. Vidjeli smo već vrlo snažne reakcije iz Republike Srpske, stoga idemo sada porazgovarati sa gospođom Sanjom Vulić, zastupnicom SNSD-a u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Gospođo Vulić, dobro večer, dobro došli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. Dobro večer vama i svim vašim gledaocima. Gospođo Vulić, što je glavni razlog zbog kojeg su srpski politički predstavnici protiv nametanja tehničkih izmjena izbornog zakona? Predstavnici Republike Srpske u zajedničkim institucijama su protiv bilo kog nametanja. Mi smo kroz sav ovaj rad i trud da Bosna i Hercegovina dobije status kada je u pitanju pregovarački status Evropske unije pokazali zajedno sa svojim partnerima da smo jako odgovorni, da smo jako fleksibilni i da smo na tragu toga da želimo dobro svim narodima koji žive u Bosni i Hercegovini. Ono što danas imamo na političkoj sceni, a to je nametanje od strane turiste Schmidta, nije ni demokratija, niti put ka Evropskoj uniji. Samo saopštenje Evropske unije, kancelarije Evropske unije koja osuđuje bilo kakva nametanja jasno pokazuje da sve ono što mi tvrdimo je zaista tako. Ukoliko hrvatski i srpski narod tvrde da možemo doći do dogovora i da smo napravili kroz razne dogovore iskorak ka Evropskoj uniji, ko je to Kristijan Schmidt ili bilo ko sa strane da kaže ne, vi niste sposobni? Vi ovdje imate situaciju da samo Bošnjaci likuju to nametanje. Šta to znači? Kristijan Schmidt odgovara samo bošnjačkom političkom Sarajevu. Što je onda sa Srbima i Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Jel nas treba etnički počistiti? Jesmo mi ovdje suvišan narod? Kakva je poruka Evropske unije, demokratije, Kristijana Schmidta i Zapada? Kakva je poruka Srbima i Hrvatima? Mi smo suvišni. Nama nije mjesto u Bosni i Hercegovini. I onda se pitamo zašto smo protiv nametanja. Zato što nismo glupi. Zato što nismo nesposobni, naprotiv, sve suprotno tome smo. I mi znamo, i Srbi i Hrvati, šta našim narodima treba. Ja vjerujem da i kolege iz bošnjačkog političkog Sarajeva znaju šta njihovom narodu treba, ali to što su kukavice nije problem ni Srba ni Hrvata u Bosni i Hercegovini. Gospođo Vulić, kakve će posljedice po Bosnu i Hercegovini imati posljednja intervencija Kristijana Schmidta? Dakle, evo ovdje u studiju razgovaramo o tomu da nas potencijalno očekuje razdoblje krize. Dakle, hoće li Bosna i Hercegovina sada ponovno ući u razdoblje duboke političke krize? Kada je u pitanju stav
kompletne ove ekipe okupljene gore na zajedničkom nivou, to su HDZ, SNSD i Trojka, stavovi SNSD i HDZ su vrlo jasni i transparentni. Mi želimo i dalje da se dogovaramo, da pravimo iskorake, da ispunimo sve evropske uslove i želimo da Bosna i Hercegovina bude dugoročno prosperitetna zemlja. Što misle predstavnici Trojke? Ja to zaista ne znam. I ako iko bude stvarao ovdje podjele i krize, bit će upravo on, njihov strah i njihov nedostatak političke zrelosti. Dozvoliti sebi da budete nečiji poslušnik, to je strašno, to je skaradno, to je nedopustivo u 21. vijeku. To što sve pojedinci iz Trojke to dozvoljavaju, to je ponovo, kažem, njihov kukavičluk, a nikako problem ni Srba, ni Hrvata u Bosni i Hercegovini. Drago mi je što SNSD i HDZ su svim svojim aktivnostima pokazali i dokazali koliko smo zaista opredjeljeni za evropski put i jedni i drugi su i tekako pristajali na kompromise kako bismo napravili te iskorake. Tako da svi naši dijalozi u narednom periodu kada su u pitanju i HDZ i SNSD bit će na tragu isključivo demokratije i dogovora domaćih aktera na političkoj sceni, a kada je u pitanju Trojka, zaista ne znam, najbolje da se uključe u izborni štab ovog Bajdena, jer očito je izaslanik za ovaj prostor Michael Murphy i Christian Schmidt. Je li ovime završen evropski put Bosne i Hercegovine, kako je to ovih dana izjavio predsjednik vlade Republike Srpske, gospodin Višković? Ukoliko se nastave sva ova nametanja i ukoliko bude konstantno taj strani intervencionizam prisutan, apsolutno je jasno da mi nemamo budućnosti kada je u pitanju Evropska unija. Ne zato što mi ne želimo, naprotiv, mi konstantno i dalje radimo na svim setovima zakona koji su bitni da se ispune EU uslovi, ali logika nalaže da nametanje i demokratija ne mogu pod isti koš, da nametanje i Evropska unija ne idu ruku pod ruku. I to nije stvar Radovana Viškovića, Republike Srpske ili bilo koga od nas. To je prosto logična stvar. Ne može nametanje i demokratija. To nije demokratija, to je kolonija. Mi živimo u jednom ropstvu, u jednom kolonijalnom društvu gdje je došao nekakav padobranac koji misli da je visoki predstavnik, pritom nema potvrdu Savjeta bezbjednosti, uzeo je bič i bič je Srbe i Hrvate, a mi treba da ćutimo i kažemo, ma bravo majstore, e pa izvinite, nećemo da ćutimo. Možemo li govoriti o tomu da pojedini međunarodni dužnosnici ovdje u Bosni i Hercegovini sabotiraju zapravo napore domaćih političkih aktera da dođu do održivih rješenja o ozbiljnim političkim problemima koje imamo u BiH, poput recimo pitanja reforme izbornog zakona? Izborni zakon je apsolutno irelevantan, totalno peti možda po redu bitnih i važnih pitanja koja su bitna za građane u Bosni i Hercegovini. Izborni zakon je bio samo jedna od tačaka koju je uzeo sebi kao model u izbornoj kampanji za američke izbore zajedno sa svojim drugom Michaelom Murphyjem, Christian Schmidt. Ovo je čista provokacija, ovo je čisto iživljavanje nad Srbima i Hrvatima da on nama pokaže kako je nekakva moć i nešto slično tome. Suština je da Evropska unija, put Bosne i Hercegovine ka Evropi, mir na području Bosne i Hercegovine i apsolutni suverenitet Bosne i Hercegovine ne odgovaraju Zapadu. Prvenstveno ne odgovaraju Michaelu Murphyju, Christianu Schmidtu i takvim koji su navikli da na leđima svih nas koji ovdje živimo uzimaju po 50.000 maraka ili koliko mjesečno i ko zna kakve još benefite imaju. Ovakva je Bosna i Hercegovina neuređena, koja nema obilježje suvereniteta, jer apsolutno ona svemu tome da ne bude tako radi Michael Murphy i Christian Schmidt, ne može biti dobra niti za jedan narod, a pogotovo kad imamo situaciju da ovi iz Zapada to pokušavaju da predstave kao krizu, kao jednu od tačaka krizni, da to bude Bosna i Hercegovina, jer oni onda tu opstaju ko zna koliko, ne daju strane sudije i slično, onda mi dolazimo u situaciju da problem je zapravo ko je ovdje žrtvovan. Žrtvovana su dva naroda. A Dejtonski mirovni sporazum jasno kaže Bosna i Hercegovina je sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda. I sve dok je tako, tu se mora poštovati. Ovo što radi ovaj odlazeći Murphy i ovo što radi Schmidt je ništa drugo već raspakivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. A to znači kraj Bosne i Hercegovine. Jedno slovo ukoliko se raspakuje, to su nove krize, to su duboke krize i podjele koji nemaju apsolutno
realne granice. Stoga mislim da im je bolje da se vrate svojim kućama i da nas ostave ovdje da živimo i radimo, da se dogovaramo jer mi to možemo. Mi nismo nesposobni, mi nismo maloumni, mi nismo kukavice, mi smo odgovorni ljudi i prvenstveno smo odgovorni prema građanima koji su nas birali u našim izbornim jedinicama i svi mi koji ovdje živimo i itekako volimo ovu zemlju, svoje entitete i pripadnosti svojim narodima. Gospođo Vulić, za kraj, unatoč svemu, ipak, je li moguće doći do unutarnjeg konsenzusa o temeljnim problemima s kojima se Bosna i Hercegovina suočava? Kada su u pitanju predstavnici srpskog i hrvatskog naroda, sigurna sam da možemo naći kompromis i dogovor i tu smo dokazali kroz sve ove zakone i dogovore koji su bili u prethodnom periodu, a kada je u pitanju trojka, odnosno predstavnici Bošnjaka koji su trenutno sa nama u vlasti, jasno je da oni i ono što bi htjeli ne smiju bez odobrenja. Koliko će ti njihovi mentori njima dati saglasnosti, to zaista nije do nas koji smo hrabri i odlučni. Gospođo Vulić, hvala vam na odvojenom vremenu i sudjelovanju u Fokusu. Gospode, evo, mislim, ovo što smo sada čuli od gospođe Vulić nije prva reakcija. Čuli smo dosta oštre, žestoke reakcije iz Republike Srpske, a zapravo koje se svode na to da je zaustavljen evropski put Bosne i Hercegovine. Evo, gospodine Merđo, kako je vaše mišljenje? Je li ovim potezom zaustavljen evropski put BiH? Mislim da je evropski put Bosne i Hercegovine ipak malo jedna kompleksnija tema, da jedan potez može utjecati na nje, ali zaustaviti ga ne može. Mislim da Bosna i Hercegovina zaslužuje biti u toj konstelaciji država iz brojnih razloga, da sad ne ulazimo u detalje, i Hrvati kao konstitutivni narod jasno su rekli kroz sve svoje temeljne akte i deklaracije Hrvatskog narodnog sabora da je to naš cilj. Ali definitivno nije dobro ovo što se dogodilo nametanjem zakona. Dakle, generalno se slažemo da bilo koje nametanje ne donosi ništa dobro Bosni i Hercegovini. Očito da je teško doći do unutarnjih dogovora, ali je potrebno. E sada, ko je spreman prihvatiti realnost i ostvariti kompromis koji nije poraz? To je sad pitanje o kome se možemo dogovarati i trebamo se dogovarati. Nažalost, taj problem, kako bih rekao, prozivanja za izdajnike je već godinama ovdje prisutan u Bosni i Hercegovini, pa smo imali situaciju kada su stranke trojke možda prozivale gospodina Izetbegovića da je on, ne znam, isporučio Čoviću to i to, a onda imamo s druge strane isto da sada on, dakle, Bakir Izetbegović i SDA prozivaju trojku iz jednostavnog razloga što se približavaju izbori. A na izborima treba dobiti ruke, treba dobiti glasove, a te glasove daju i ljudi koji možda do kraja i duboko ne promišljaju ili ne razumiju sve ove koncepte i kontekste koji funkcioniraju, na kojima funkcionira Bosna i Hercegovina, tako da bit će se teško od toga odmaknuti, ali to je samo činjenica da te određene stranke nemaju čelnike koji bi se mogli zvati lideri. Lideru vjeruje njegovo biračko tijelo i kada kaže ovo je dobro, pa taman ako neko od njih misli da to možda i nije u redu, oni će vjerovati da to donosi korak naprijed. Da li je to u pitanju velika stranka, je li u pitanju konstitutivni narod ili čitava država, to je opet na nama svima da procijenimo. Gospodine Kožu, čekali nas razdoblje, nažalost, blokada, kriza. Iz Republike Srpske znamo da iz prethodnog iskustva, relativno nedavnog, kad su kazali da će blokirati rad državne razine vlasti, da su uistinu to i učinili, sada ponovno se o tome govori. Govori se o donošenju Republičkog izbornog zakona, čiji je nacrt već i usvojen i tako dalje. Dakle, je li ovo sad početak nove, nažalost, opet krize i blokade? Pa evo, meni je zaista teško predvidjeti kako će se dalje politička situacija u Bosni i Hercegovini u sljedećem vrlo bliskom razdoblju razvijati. Mi moramo ponajprije biti svjesni da je ovo što smo mi ostvarili vezano za otvaranje pregovora sa Europskom unijom splet nekoliko različitih činjenica ili okolnosti. Prvo su geopolitičke okolnosti. Drugo je snažno lobiranje skupine zemalja Europske unije na čelu
sa Republikom Hrvatskom za ovaj evropski put i otvaranje pregovora. I treće je ono što smo mi zaista napravili unutar Bosne i Hercegovine i tu ću neskromno reći, predvođeni upravo hrvatskim dijelom vlasti u Bosni i Hercegovini, gospođom Krišto u vijeću ministara, gospodinom Čovićem na čelu hrvatskog političkog korpusa. I mi smo često unutar tih odnosa u Bosni i Hercegovini bili medijator između dvije strane i pokušali pomiriti nekad, rekao bi čovjek, nepomirljive stavove. U jednom dijelu zakonskih rješenja, u jednom dijelu odluka smo uspjeli. Imam niz stvari koje su pred nama. Vokabular koji dolazi iz Republike Srpske nama je dobro poznat. Mi često pokušavamo taj vokabular prilagoditi ukupnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, razgovarati na jedan način koji je konstruktivan. Šta nam predstoji u idućem razdoblju, teško je reći. Jer ovo je jedna, za predvidjeti, jedna od ozbiljnijih kriza u funkcioniranju vlasti na državnoj razini. Ja očekujem da će biti dovoljno pameti i unutar međunarodne zajednice, ali unutar vlasti Bosne i Hercegovine, da neke sporne stvari koje smo i ovdje mi spominjali, neke poteze koji su urađeni, da se reteriraju, da se donesu razumne odluke i da nastavimo raditi na ovom evropskom putu, jer to je ono što je realno nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini najviše važno. Iz niza razloga. Ja volim reći ko te unutar te situacije jednu stvar koja se često možda i ne spominje, a ima jedan emotivni karakter. Svako političko organizacija u kojoj je Republika Hrvatska. Hrvati u Bosni i Hercegovini nama je vrlo važno da sudjelujemo u tim procesima. Jedini način da nestane granica između Republike Hrvatske i Hrvata u Bosni i Hercegovini je budućnost Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. Kada će do toga doći nama, ljudima ovih godina, kao što smo ja i gospodin Merđo, teško je predvidjeti, ali važno je da je to budućnost budućih generacija Hrvata u Bosni i Hercegovini. Gospodine Merže, je li to upravo i najveća šteta počinjena ovim Schmidtovim potezom? Naime, dođe predsjednica Evropske komisije, gospođa von der Leyen, kaže za 13 mjeseci ste napravili više nego prethodne vlasti u 10 godina. Dobije se pregovarački status. Osjeti se kako se u Bosni i Hercegovini počela mijenjati politička atmosfera. Jel, uvijek je potrebno kreirati atmosferu da bi se mogle donositi odluke i suradnje i nesuradnje. I onda i upozoravaju politički akteri da ne treba nametati, da ne žele nametanje, pokazuju svojim djelima da žele rješavati, hvatati se u koštac s ozbiljnim problemima, što realno izborni zakon uistinu i jest. I onda dobijemo ovo što dobijemo, odjednom iz Republike Srpske ponovno se vraćaju na svoje početne postavke, jel, iz Sarajeva opet se vraćaju na nekako na ono što smo imali sa SDA. Dakle, nije li to upravo najveća šteta i suština nepromišljenosti ovoga poteza? Ovako, ako ćemo pričati o šteti, najveća šteta je nastala 2002. kada je nametnutim izmjenama Ustava Federacije pozicija hrvatskog naroda došla na najniže grane i čitava naša borba, može se reći, da se u biti svodi na ispravljanje te štete. Naravno da je šteta kada su svi ovi pozitivni primjeri dali rezultata i kada Evropska unija, svjesna važnosti pozicije Bosne i Hercegovine, otvorila pregovarački proces i nije bilo racionalno očekivati da će se, da kažem, u takvom ambijentu nametati još, hajde da kažem, jedan novi zakon, odnosno set, jedna odluka koja utječe na izborni zakon Bosne i Hercegovine. E sada, mi možemo vršiti određene analize zašto je to gospodin Schmidt napravio, ako recimo nije imao potporu Evropske unije, kako sad stvari stoje. Mi znamo da je bilo puno kritika na ono nametanje iz 10. mjeseca 22. da je ono došlo relativno kasno. Vjerojatno je htio ovaj put to učiniti prije raspisivanja izbora. Međutim, ako imamo zakon u proceduri,
kojeg vežu rokovi, koji ima vrlo jasne termine unutar kojih se mora pojaviti i na jednome domu i na drugom domu, a koji unutar toga zakona, da kažem, 90% onoga što se zove integritet izbornog procesa, onda je zaista bilo bespotrebno povući ovaj potez da se nameće izmjena izbornog zakona. Jasno je da to u ovome momentu samo će proizvesti dodatne probleme. Sami ste rekli, čuli smo i gospođo Vulić, Republika Srpska je vrlo oštro reagirala na to. Narodna skupština je donijela određene zaključke. Biće vrlo neizvjesno na koji način će funkcionirati i parlament i tijela Bosne i Hercegovine ako ne dođe do određenih razgovora i dogovora po ovom pitanju. Gospodine Kožul, zapravo i za vas isto pitanje, jer nakon dugo vremena stvari su počele nekako u pozitivnom smjeru u BiH se odvijati. Može li se razmišljati na način da nekome u međunarodnim krugovima to nije odgovaralo? Pa to je jedna teza koja je čitavih ovih 30 godina koliko je međunarodna zajednica nazočna u Bosni i Hercegovini postoji. Da je međunarodnoj zajednici, da je jedan dio ili dobar dio međunarodne zajednice ili onaj dio međunarodne zajednice koji egzistira u Bosni i Hercegovini, da im je kriza latentna mogućnost ili ono što oni pokušavaju održavati iz različitih razloga, da sad ne špekuliramo. Ja ne bih tako razmišljao i ne bih htio biti rob te teze. Ja se iskreno nadam da i međunarodna zajednica Bosne i Hercegovine, koja je vrlo fluidno tijelo, to moramo kazati. Evo vidimo iz ovog primjera da međunarodna zajednica Bosne i Hercegovine, rekao bih da su to ljudi koji bi trebali koordinirati aktivnosti, različito razmišlja. Fluidno je tijelo jer je i politička situacija unutar međunarodne zajednice, rekao bih, fluidna. Da ima najbolje namjere, ali nema ni najbolji uvid, ni najbolje modele, ni najbolji pristup, ni najbolje ljude koji će ostvarivati taj pristup. Mi smo osuđeni na suradnju u Bosni i Hercegovini, na suradnju sa međunarodnom zajednicom, više možda nego i jedna druga zemlja, ne bih rekao na svijetu, ali ili jedna druga zemlja u našem okruženju ili u Europi. I ta suradnja mora biti, rekao bih, imali smo na temelju onog pozitivnog primjera na kojem smo izgradili ovi model pristupa prema Europskoj uniji, gdje imamo potporu zemalja Europske unije, gdje imamo razumijevanje. Ovo što sada imamo približno nije to. I zaista ovo osuđuje, ovo zaslužuje sa strane političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Evo, na taj način pričamo, takav način su bilo je više istupa. Vrlo oštar pristup i otprem prema ovakvim odlukama kako bi došli do, kako bi ih njihove negativne efekte izbrisali. U konačnici pitanje pregovora koji sa Europskom unijom, koji su ajde nešto što je i moramo priznati kroz ovaj dokument koji nama otvara pristupne pregovore, ima on u sebi niz zadrški ili barem tu zadršku vezano za ispunjavanje ovih i onih uvjeta. Čini mi se da nazočnost Europske unije na formalan način u Bosni i Hercegovini treba postupno ili relativno brzo nestajati. Tu u prvom redu mislim na ured OHR-a. Čak mi se čini da je lakše ured OHR-a skloniti iz Bosne i Hercegovine nego ove ljude iz Ustavnog suda. Za Ustavni sud moramo postići unutarnji konsenzus kako će budući Ustavni sud izgledati. Za uklanjanje ureda OHR-a ne treba nam unutarnji konsenzus ko će zamijeniti taj ured OHR-a, jer ga ne treba niko zamijeniti. Ali samo nam treba unutarnji konsenzus za taj ured OHR-a, pošteno govoreći, ponekad radi više štete nego koristi. Mi imamo ured Europske unije u Bosni i Hercegovini, imamo niz drugih
ureda, mi imamo neobičajno aktivnu poziciju veleposlanstava u Bosni i Hercegovini, kakve nema vjerojatno nigdje drugdje, opet ću govoriti, ne znam, u svijetu, ali barem u okruženju, ali čini mi se da i neke elemente nazočnosti međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini u interesu Bosne i Hercegovine, pa i u interesu praktično ovih pregovora sa Evropskom unijom, moramo pokušavati eliminirati. Da, to je, čini se kako je OHR postao dio problema, gospodine Merđo, ali istovremeno čuli smo Šmita kako govori, on nigdje ne ide odavde, niti OHR igdje namjerava ići odavde, sve do onog trenutka dok Bosna i Hercegovina ne postane punopravnom članicom Evropske unije. Nije li to vrlo, vrlo problematična jedna izjava? Pa naravno da jeste sad. Ovdje... Samo dozvolite. Što ako, recimo, na referendumu građani Bosne i Hercegovine se izjasne da ne žele u Evropsku uniju? To je isto legitiman stav kad dođe do onoga trenutka, jel, kao što smo u Hrvatskoj imali referendum pred sami ulazak. Bože moj, neće. Šta to znači onda? Će on i dalje ostati sve dok mi ne budemo htjeli? Malo karikiram, naravno. Pa, skoro da se na to svodi, jel'e? Predviđene su određeni koraci na koji način može doći do odlaska OHR-a iz Bosne i Hercegovine. Međutim, jasno je da oni koji su definirali te korake su ih, kako bih rekao, pozicionirali na način koji je vrlo teško ostvariv. Nekada najviše, ne znam, možda boli ta nedosljednost. Dakle, gospodin Kožul je govorio o određenim pravilima unutar izbornih sustava u zemljama Europe, u Americi i tako dalje. Kada se pozovete na takve stvari ovdje u Bosni i Hercegovini, ispadate kao da ste im neprijatelji. A u biti oni po tome žive. Dakle, evo imali smo, vraćamo se na ovaj prijedlog zakona koji je bio upućen u parlamentarnu proceduru, odnosno koji je još uvijek u proceduri, gdje je američko veleposlanstvo vrlo žestoko reagiralo i jedan od ključnih argumenata je bio da taj zakon ne rješava presude Europskog suda za ljudska prava. Pitanje je rješava li Smith. Znate, tu je onda šutnja. Tako da onaj, kad vas neko želi kritizirati, naći razloge za to. Kad napravite dobru stvar, to se nekada i prešuti. E sada, koja može biti stvarno realna uloga OHR-a, ona je možda imala i određenih pozitivnih primjera. Međutim, generalno, ako se gleda kroz povijest od smjenjivanja dužnosnika, nametanja zakona i svega toga, ja ponovo kažem, najveći problem ovdje je nastao u onom momentu kad je OHR nametnuo izmjene Ustava Federacije. Nakon toga i nametnuo i određene stvari kad je u pitanju i Mostar, i samo podsjetiti, treba da je hrvatska strana dva puta na Ustavnom sudu oborila nametnute odluke OHR. Prvi put je bio predmet Ljubić, odnosno prvi put je bio Mostar, izborni sustav za grad Mostar, drugi put je bio predmet Ljubić. Dakle, jasno se pokazalo da ona rješenja koja dolaze iz OHR-a nužno ne moraju biti ispravna ili dobronamjerna, što je Ustavni sud... Trebalo drugačije postaviti pitanje, da navedemo koja su to rješenja bila dobra što ih je nametnuo OHR. Dakle, gotovo sva su ona vrlo loša, se najbolji primjer je primjer Mostara i naravno ova Petrićevi amandmani na Ustav, izborni zakon. Međutim, na primjeru Mostara možemo vrlo dobro vidjeti kakav kaos je proizveo OHR svojim nepromišljenim odlukama, gdje smo na kraju posljedica njihovog nametanja i da ovdje smo imali 8 godina bez izbora, odnosno gotovo 3 izborna ciklusa nismo imali izbore. Zato ja pitam, koje su to dobre stvari koje su oni nametnuli ovdje? Očito da ćemo ih teško naći. Dakle, jesu li oni dio problema ili dio rješenja ovdje? Pa ovako, postoji nekako uobičajeno razmišljanje da je samo postojanje OHR-a nekav garant mira, da nema OHR-a da bi ovdje nastao kaos. Ja vjerujem kada bi strane, a to je termin koji Dayton koristi, bile suočene sa neminovnošću dogovora, taj bi dogovor se morao desiti. Da li, ajde da kažem, uz pomoć nekoga prijatelja, međunarodnih ili ne, ali ona je
mislim da dobronamjerni ljudi, kada sjednu za stoj, ako žele doći do rješenja, doći do rješenja. Ovdje u biti, prije svega bošnjačkoj strani, OHR služi kao jedan alibi za nepostizanje dogovora. I često smo puta mogli čuti neka to OHR nametne. Znači, teško je biti hrabar i reći da, ovo izgleda kao korektan dogovor, hajmo ga provesti zajedno. Ne, iako izgleda kao korektan, pustimo nek neko drugi to donese. Znači, to je nedostatak i liderske i one, kako bih rekao, ljudske i zdravorazumske odgovornosti koju svaki subjekt u postizanju dogovora u Bosni i Hercegovini mora imati. Gospodine Kožu, niz godina ste u parlamentu Bosne i Hercegovine. Gospodin Čović nedavno govori kako ovakvi potezi zapravo derogiraju uloge parlamenata, a u parlament je mjesto gdje se demokracija događa uz izborni proces. U parlamentu se demokracija događa. Dakle, derogira li i na koji način derogira sve parlamente u Bosni i Hercegovini, ne nametanje odluka, nego činjenica da neko nedemokratsko tijelo ima veće ovlasti od jednog parlamenta. Pa vrlo jasno da je tako. Jasno je ko bi trebao donositi zakone u Bosni i Hercegovini. Mi moramo biti svjesni da je Ured visokog predstavnika OHR dio Daytonskog mirovnog sporazuma. A s druge strane, moramo znati da je to temporalni dio tog Daytonskog mirovnog sporazuma, dakle onaj dio koji ima svoj rok trajanja. Sve što se događa, evo i trenutno u Bosni i Hercegovini, pa i zadnjih godina, kaže da je ta uloga OHR-a došla do svoga kraja, a dakako da sad se ne vraćamo nazad i da govorimo o negativnim aspektima te uloge ili donošenja odluka OHR-a u Bosni i Hercegovini. Preuzimanje potpune odgovornosti za Bosnu i Hercegovinu je dio evropskog puta. I to je nešto što ja skoro onako hrabro pokušavam reći da bi to mogao biti prvi korak u našem evropskom putu ili jedan od prvih koraka, i potpuno sam uvjeren da je to prilično bezbolan korak. Gospodine Kožul, još jedno pitanje za vas. Gospodin Dodik govori o tomu kako je moguće čak i SDA u ovom trenutku vratiti u vlast. Govori se, pa mu odgovara Izetbegović, o mogućim uvjetima rekonstrukcije na državnoj razini. Kako je vaše mišljenje? Pa mi smo i već prije bili upoznati sa tom jednom Dodigovom, rekao bih, političkom taktikom, ne strategijom, da kaže idem razgovarati sa drugim dijelom bošnjačkog tijela s kojim sam već davno surađivao, jer s ovim dijelom nisam zadovoljan. I on je nama otvoreno rekao da taj posao radi. Čini mi se da taj posao ne ide najbolje iz vrlo jasnih razloga, čini mi se, s bošnjačke strane, pa zato ja ne bih špekulirao šta s time može biti. Mi imamo u ovom trenutku dogovor o vlasti na sve tri razine, rekao bih, u Federaciji Bosne i Hercegovine. U jednom dijelu, primjera radi ovdje u županiji u kojoj sada sjedimo, na federalnoj razini, na državnoj razini. Tu imamo 100 problema, to nije jednostavno. Tu ima uvijek problema u funkcioniranju, ali je to onaj dio koalicije na koji mi računamo, s kojim joj u ovom trenutku je aktuelan, i čini mi se da je, kada razmišljate o nekoj premjeni, uvijek najprije to treba reći strani s kojom ste surađujete, pa tako čini mi se s te strane javno ono što je gospodin Dodik javno rekao je u tom kontekstu, da ljudi znaju da postoji prostor za neke druge dogovore. Mi u ovom trenutku imamo te koalicije, držimo do njih, pokušavamo biti konstruktivan dio tih koalicija, negdje te uspijeva manje, negdje više, ali je to politička sudbina Bosne i Hercegovine, naš politički trenutak, i drugog nema.
vrlo važan događaj i za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Nas uskoro očekuje parlamentarni izbor u Republici Hrvatskoj. Gospodine Merđo, vjerovatno tri različite liste za 11. izbornu jedinicu, manje ili više jake. Naravno, neću pitati za koga glasovati, nego o kriterijima. Dakle, s točke gledišta HNS-a, s točke gledišta Hrvata koji živi u Bosni i Hercegovini, prema kojim kriterijima odabrati za koga glasovati na parlamentarnim izborima u Hrvatskoj? Pa mislim da postoje vrlo, ako rekao, opipljivi i mjerljivi argumenti. Dakle, sve političke opcije manje više su imale prigode odraditi nešto u svom, da kažem, političkom trajanju i mislim da je više nego jasno da kažem, onaj ko ima rezultati koje dakle, i za Hrvate u Bosni i Hercegovini činio i čini dakle, sve ono što je, ako mogu reći, i obećao, jasno je da takav onda može i očekivati potporu. Tako da, s te strane, mislim da ne bi trebalo biti sporno kome dati to povjerenje. A vidit ćemo, kao što ste rekli, to je stvar svakoga pojedinca. Imamo i nekih, tu će vjerojatno biti ponuda listi koje će na neki način tek tražiti da dobiju povjerenje, a za koje možda neće biti dovoljno nekakvog utemeljenja u da kažem, realnim ostvarenjima. Zato, evo, izbori su blizu i kad spominjete izbore u Hrvatskoj, ja sam tu pribilježio, znate, integritet izbornog procesa, pričali smo i o tome. Gledajte, u Hrvatskoj se za 30 dana odradi sve. I raspišu se izbori i prijave se stranke, ovjere liste, provede kampanja i znaju se rezultati. U Bosni i Hercegovini je 150 dana od objave do provedbe izbora i još 30 dana do konačnih rezultata, znači 6 mjeseci. I onda jednostavno to daje previše prostora i za mogućnost manipulacija. I možda jedan od značajnijih elemenata poboljšavanja toga integriteta izbornog procesa je bio značajno reducirati ovaj period za provedbu izbora kod nas. Gospodine Kožul, isto pitanje, dakle, prema kojim kriterijima se odlučiti pri odabiru kandidata stranaka na hrvatskim parlamentarnim izborima? Pa meni je to vrlo jednostavno odgovoriti, obzirom da sam pripadam Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosne i Hercegovine, znajući za odnose koji postoje između HDZ-a BiH i HDZ-a Republike Hrvatske, za partnerski odnos koji je, ja bih rekao, u ovih proteklih 7-8 godina bolji nego ikada u povijesti političkih procesa u Bosni i Hercegovini, jer smo mi sada jedan ravnopravan partner u suradnji sa hrvatskim HDZ-om. Znamo vrlo dobro ulogu vlade Republike Hrvatske u aktualnim ovim procesima o kojim smo već pričali što se tiče razgovora sa Europskom unijom. Na čelu liste HDZ-a Republike Hrvatske je Zvonko Milas, čovjek koji je na dnevnoj bazi nazočan u Bosni i Hercegovini i radi jako dobre stvari kao ravnatelj ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. I ja zaista tu pozivam sve birače u Bosni i Hercegovini da prepoznaju sve što je učinjeno u ovom proteklom razdoblju u Bosni i Hercegovini sa strane vlade Republike Hrvatske. I tu je vrlo jasno. Izbori u Republici Hrvatskoj čini mi se da će biti zanimljiviji nego ikada. O tome slušamo, to ja ovdje neću posebno ni komentirati, ali kažem, naš je odabir, barem onaj, s moje strane, jasan i čini mi se da je vrlo, vrlo logičan. Gospodo, hvala vam lijepo na sudjelovanju u Fokusu. Hvala na pozivu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama na odvojenom vremenu i pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri i vidimo se za 7 dana.